Današnji tekst koji ćemo pogledati, u stvari pogledat ćemo više tekstova, ali ovo će biti osnovni tekst. Matej poglavlje 16, stihovi 1 do 12, strana 1065. Matej poglavlje 16, stihovi 1 do 12. I ako ste pronašli taj tekst, zamolio bih vas da ustanete iz poštovanja prema Božoj riječi. Biblija kaže: Zatim su došli farizeji i saduceji, te iskušavajući ga, zatražili da im pokaže znak s neba. On im je odgovorio rekavši: Kad je večer, govorite, bit će lijepo vrijeme, jer se nebo rumeni. A ujutro, danas će biti olujno vrijeme, jer se nebo rumeni i tmuri. O licemjeri! Lica neba znate razabrati, a znakove vremena ne možete. Opak i preljubnički naraštaj traži znak, a neće mu se dati znak osim znaka proroka Jone. Onda ih je ostavio i otišao. I njegovi su učenici stigli na drugu stranu, a zaboravili su uzeti kruha. Tada im je Isus rekao: Pazite i čuvajte se kvasa farizejskoga i saducejskoga. A oni su raspravljali među sobom govoreći: To je zato što nismo uzeli kruha. Kad je Isus to zapazio, rekao im je: O malovjerni, zašto među sobom raspravljate što niste ponijeli kruha? Zar još ne razumijete, niti se sjećate onih 5 kruhova na 5.000 i koliko ste košara sa sobom uzeli? Ni onih 7 kruhova na 4.000 i koliko ste košara sa sobom uzeli? Kako ne razumijete da vam nisam govorio o kruhu? Čuvajte se kvasa farizejskog i saducejskog. Tada su razumjeli kako im nije rekao da se čuvaju krušnoga kvasa, nego nauka farizejskog i saducejskog. Amen. Oče nebeski, hvala ti za tvoga Sina Isusa Krista i hvala ti, Gospodine, da si nam ti dao upozorenja, upute u svoje svetoj riječi, da možemo učiti od tebe, Gospodine, učiti od tebe, Gospodine Isuse, jer si ponizna i krotka srca. I ti si sam rekao: učite od mene. I želimo, Gospodine Isuse, učiti od tebe danas, učiti od tvojih riječi, od svega onoga što si dao da se zapiše u Bibliju. I molim te, Gospodine, da nas dotakneš u srca i da nam pomogneš da budemo bliži tebi, da budemo oni koji će tebe staviti u centar svoga života, na prvo mjesto. Molim te, Gospodine, pomogni nam. Pomogni, Gospodine, meni da bi ispravno tumačio tvoju riječ, oprosti mi moje grijehe i pomogni, Gospodine, da budem na korist drugima koji će slušati, a isto tako te molim za sve one koji će slušati, da ih ti obilno blagosloviš i pomogneš da mogu rasti u kršćanskoj vjeri. Molim te to ime našeg Spasitelja, Gospodina Isusa Krista. Amen. Izvolite sjesti. Danas ćemo pogledati nekoliko tekstova, kao što sam rekao na početku, koji nam govore o tome kako nas Isus upozorava. Isus često puta kaže: čuvajte se, pazite se. I u ovom tekstu kaže: čuvajte se. Znate, dok neko ide, koliko puta ste to rekli dok se s nekim pozdravljate? Ajde Bog, čuvaj se. Ne? Čuvaj se. Dakle, uvijek ima to. Isto tako i Isus. Ali Isus je rekao čega se trebamo čuvati. Puno puta nas je na puno mjesta upozoravao. I vidjet ćemo kroz Isusove riječi što je govorio. I ne samo kroz ono direktno što je zapisano kad je Isus bio na zemlji, nego ono što je Isus dao da se zapiše u Bibliju, u Stari i Novi Zavjet. Evo vidimo koliko je puno, dakle, zapisano toga nama na korist, nama na dobrobit. Dakle, Isus kad kaže čuvajte se krušnoga odnosno kvasa farizejskog i saducejskog, dakle ne govori o krušnom kvascu, nego o nauku. Dakle, on nam je rekao da se čuvamo nauka, da se čuvamo lažnog nauka. Evo vidite,
Došli su farizeji i saduceji iskušavajući ga. Dakle, oni nisu došli k Isusu da bi nešto naučili, da bi ga pitali: Isuse, molim te, objasni nam ovo. Ponizna srca, otvorena uma, otvorena srca. Nego su došli iskušavajući ga. Pitanje za tebe: kako ti dolaziš do Isusa? Da li dolaziš iskušavajući ga? Ili dolaziš da nešto naučiš? Ili dolaziš da bi diskutirao s njim, da bi raspravljao? Već si stvorio svoga Boga u glavi. Već si stvorio što treba i kako treba, neku svoju religiju. Ili si član nekakve religije koja je već napisala milion pravila što moraš održavati. Ili dolaziš čista, otvorena uma k Isusu i tražiš od njega da ti da odgovore na pitanja koja imaš. I Bog ti daje odgovor i On će ti dati odgovor na svako pitanje koje imaš. Ali trebaš doći u stavu poniznosti, otvorena srca, otvorena uma, spreman prihvatiti ono što Isus govori, a ne: a dobro Bože, ali ja ću napraviti po svojem. Dobro Isuse, ti me upozoravaš, ali ja ću ipak ići svoje. I nažalost, takvi smo mi ljudi. Ne učimo iz Božje riječi, nego učimo iz vlastitih grešaka. I te greške bole. Ako ti u Bibliji piše nemoj gurat prst u vatru, ti sve jedno guraš i onda se opečeš. I onda već: da, Biblija je bila u pravu. Da, Biblija je uvijek u pravu, zato je trebaš odmah poslušati. To ljudi ovog svijeta govore: učimo na greškama. Dok jednom napraviš grešku ili grijeh, već je počinjeno nešto loše. Dakle, Biblija nam je dana tu da učimo iz nje. Isus kaže: učite od mene jer sam ponizna i krotka srca. Amen. I zato nas često puta upozorava. Često puta. Dakle, ovdje nas upozorava u vezi nauka. Važan je nauk. Od koga učiš Božji nauk? Da li učiš od nekog čuvenog propovjednika ili učiš iz Biblije? Da li učiš nauk o Bogu od religije ili ljudi ovog svijeta? Ne treba nama ljudi ovog svijeta i nauka ovog svijeta da potvrđuje Bibliju. Biblija potvrđuje sama sebe. Ne treba nam niko da nam potvrđuje. Dakle, jako je važno od koga učimo. I sad ima tu puno stihova koji Isus govori da se čuvamo lažnog nauka. A ko taj lažni nauk širi? Lažni proroci. Evo imam tu ove tekstove, evo mogu vam sam pročitati. Marko 12.38, da ne tražite. Tako im je o svom nauku govorio. Isus o svom nauku govori: čuvajte se pismoznanaca koji vole ići u dugoj odjeći i vole pozdrave na trgu. Dakle, upozorava nas da bježimo od takvih ljudi koji vole ići u dugoj odjeći, vole se predstavljati kao nekakvi veliki duhovni autoriteti. Pa pogledajte kako se oblače ti religiozni ljudi. U plašteve. Pogledajte svećenike kako su obučeni. Dugu odjeću, plaštevi, žele pokazati izvanjski. Čak su i neki, nažalost, baptisti, evanđelski kršćani pali, pa su se počeli stavljati tu onaj, kako se zove, već sam zaboravio, ono pod bradu da se stavlja, da pokazuje da su oni nekakvi vjerski radnici, službenici i tako dalje. Nažalost, sretao sam tako u životu. Dalje, Lukino evanđelje, poglavlje 20, stih 46, isti tekst, paralelni stihovi. Čuvajte se pismoznanaca koji vole ići u dugoj odjeći i vole pozdrave na trgovima. Dakle, ovo vole pozdrave na trgovima, što to znači? Vole da ih ljudi veličaju. Vole da su oni nešto, ja sam neko i nešto. Mene ljudi prvi pozdravljaju. Jeste li se došli u tu situaciju da sretneš nekoga i sad čekaš da on tebe prvi pozdravi ili ti njega? I onda ako on tebe prvi pozdravi, ti se osjećaš veliki. Niste to nikad? Ja sam to doživljavao. Ali Bog nas uči da smo mi ti koji moramo prvi pozdraviti. Poniznosti.
Ne čekati da neko tebe pozdravi pa da se onda osjećaš veliki. Ne, nije teško reći. Par put mi se dogodilo u životu da su me ljudi optužili da ih nisam pozdravio. Jer ja često put se zamislim pa ne vidim, pa me ljudi pozdrave, ali nikad to svjesno nisam napravio, nikada. Pa mi je jedan rekao, kaj ti nikog ne poznaš na cesti? Ja rekao, prosto, stvarno te nisam vidio. Najmanji problem je nekome reći Bog, ili pozdraviti ga, pitati Bog kak si, i tako dalje. Ali često puta su znali ići pa me nekad uvaženi, da tako kažemo, svjetski nekakav poznati čovjek me pozdravio, onda sam se osjećao malo veliki. To je ljudski. Kao, gle, on je mene pozdravio prvi, ne? I onda tak da, ali opet velim, mi trebamo biti drugačiji od pismoznanaca. Zamislite, pismoznanci, tko su pismoznanci? Oni koji su proučavali Stari Zavjet i morali druge učiti. A oni su bili licemjerni. Znači, oni su samo htjeli biti autoriteti, duhovne veličine i tako dalje, da im se ljudi klanjaju. Ne da se klanjaju Bogu, nego da se klanjaju njima. Kako su oni pametni, kako su oni dobro protumačili pismo i tako dalje. A Isus je rekao, čuvajte se takvih. Bježi od takvih. Bježi. Čuvaj se takvi koji glume. I ovo doći ćemo licemjeri. Zašto ih Isus naziva licemjeri? Zato jer su dvolični. Farizej je danas, to je židovska sljedba, to je danas termin koji se koristi za licemjere. Farizeju jedan, znaš dok ti neko kaže. To je iz Biblije. Farizej. Dakle, onaj koji je dvoličan, koji jedno radi pred tobom, a drugo radi kad tebe nema. Ali Bog sve vidi. Kaže, ono što će se tajno govoriti na krovovima će se propovijedati i tako dalje, da ne sad ne citiram, možda imamo te stihove. No, dakle, to su ljudi koji Isus kaže da se čuvamo. Čuvajte se. Kaže Filipljanima 3, ajde to ćemo sve pročitati, da se čuvamo takvih ljudi, da se čuvamo lažnih proroka. Lažnih proroka. Jako puno i lažnih radnika. Dakle, lažni radnici, oni koji su se uvukli unutra, u crkvi, među ljude. Evo pogledajte Filipljanima poglavlje 3. Filipljanima poglavlje 3. Jedan do 7 Biblija kaže. Možda sam da pročitamo cijeli tekst, da imamo kontekst. Konačno, braćo moja, radujte se u Gospodinu. Pisati vam jedno te isto doista mi nije teško, a za vas je sigurnije. Čuvajte se pasa. Čuvajte se zlih radnika. Čuvajte se sakačenja. Jer obrzanje smo mi koji duhom iskazujemo štovanje Bogu i radujemo se u Kristu Isusu. A ne pouzdajemo se u tijelo. Premda bih ja mogao imati pouzdanje i u tijelo. Ako netko drugi misli da se može pouzdati u tijelo, i ja još više. Obrezan 8. dana od roda Izraelova, iz plemena Benjaminova, Hebre od Hebreja, po zakonu Farizej, po revnosti progonitelj crkve, po pravednosti koja je u zakonu besprijekoran. Ali sve što mi je bio dobitak, to radi Krista smatram gubitkom. Amen. Evo vidite, Pavao piše, radujte se, braćo, u Gospodinu. Radujte se. Imamo u Gospodinu slobodu. I ovo je interesantno, jer neki su mi predbacili da su moje propovjedi uvijek jedno te isto. Ali vidite što Pavao piše. Pisati vam jedno te isto. Doista mi nije teško, a za vas je sigurnije. Draga braćo i sestre, nažalost svi jako lako zaboravljamo. I ponekad je dobro se podsjetiti. Ponekad je dobro se vratiti na temelje Biblije. I zato u ovoj crkvi propovijedamo jednostavnost u Kristu. Ne kompliciramo, ne izmišljamo toplu vodu. Nego propovijedamo ono što piše u Bibliji. A Pavao kaže, jedno te isto meni nije teško pisati. A ja vam mogu reći, meni jedno te isto nije teško govoriti. Nije mi teško govoriti da je Isus Krist spasitelj svijeta.
Da je Isus Kristus onaj koji je umro za grijehe svakog čovjeka. Nije mi teško svaki put propovijedati da je Isus Kristus išao dragovoljno na križ, uzeo grijehe sveg svijeta na sebe, umro i pobjedonosno uskrsnuo. Nije mi to teško i uvijek ću to propovijedati u ovoj crkvi. Kad god dođete ovdje, to ćete čuti. Jer nema veće istine od toga. Nema većeg trenutka u povijesti od onoga kad je Isus bio na križu, kad je uzeo svugnju svogu svijeta, sav grijeh svijeta na sebe. I tvoje i moje grijehe je uzeo na sebe. Amen. I onda je uskrsnuo. Amen. I ti imaš zbog toga vječni život. I ne treba ti nikakva filozofija ovog svijeta koja bi objašnjavala Bibliju. Treba ti Biblija. Treba ti Isus Krist. On je naša nada. Pjevali smo prije. Isus Krist, nada zemlje, sve. Isus Krist je naša nada. Ništa drugo. I sada dolazimo na ovaj stih koji je ključan za našu propovjed. Čuvajte se pasa. Čuvajte se zlih radnika. Čuvajte se sakačenja. Ovo je interesantno. Čuvajte se pasa. Znate da je pas među Židovima označavao nečistu životinju. Pas se vraća na svoju bljuvotinu. Sjećate se toga? Kad svinja se vraća kupanju gdjure u blatu i tako prcanju u blatu, ne znam točno da ne tražim. U svakom slučaju, ovdje čuvajte se pasa, to su ti ljudi koji su nečisti. To su ti ljudi koji žele tebe onečistiti. To su ti lažni proroci. I ovdje kaže, čuvajte se zlih radnika. Ljudi moji, Isus nam to govori, postoje i zli radnici. Nisu svi koji ti dođu, ja sam kršćanin, ja sam dobar. Nisu ti svi dobri. Ima i zlih radnika, kaže Biblija. Može oni nešto raditi za Boga, to izgleda vani izvanski sve super. Ali u biti je zavaljan, radi za svoju slavu, ne za Božju slavu. Čuvajte se. Čuvajte se sakačenja. Što to znači sakačenja? Da, ovi su htjeli obrezati te kršćane. Došli su tamo među kršćane, odnosno pogane koji su prihvatili Krista, koji su postali kršćani i htjeli su ih obrezati. Pa veli, čuvajte se sakačenja. Što je to? Obrezanje. Oni im žele uništiti slobodu. Žele ih staviti u nekakve zakone. Žele ih staviti u svoju religiju. Žele ih staviti u kalup svoje crkve. Moraš razmišljati tako i tako, raditi to i to. To je to. Čuvajte se sakačenja. Imamo slobodu u Kristu. Naravno, tu slobodu ne možemo zloupotrebljavati tako da grešimo. Jer ja uvijek kažem, imamo slobodu ne griješiti. Najveća sloboda od svega je sloboda ne griješiti. Ali, isto tako, ona druga krajnost, legalizam, upasti u legalizam je nešto što je odvratno Bogu. Isus Krist se gnušao dok je vidio one licemjerje. Dajete 10 metvice, rucice, ne znam čega, sve dajete. A nema ničega. Legalizmu. Dakle, ti danas se možeš ući u legalizam, ući u neku crkvu, tam se ponašati kako oni žele i misliš da si dobar. To je legalizam. I nažalost, evo, većina tih crkava su donijele nekakve svoje pravila po kojima se trebaš ponašati i tako dalje i tako dalje. Ne velim da smo i mi, da smo mi imuni na to. I kod nas se to može dogoditi, ali dok pogledate ove institucijske crkve, to nema veze sa Biblijom, nema veze s Bogom. To je samo legalizam. Samo nekakvi zakoni, ne znam što. Jadno. Dakle, Isus nas ovdje upozorava. Čuvajte se pasa. Dobro, to je isto točno. Sjećam se kad smo išli na Covinid, pa nas je pas napao, pa smo bježali, a to nikad nećemo raditi. Bilo je dogovor, bili smo ja i brat Johnny, bilo je dogovor da ako nas pas napadne, svi su rekli ne smiješ trčati. Da ako trčiš, onda tek on pojuri za to. I sad smo došli, ogroman pas je došao i mi smo stali i kao sad najmo trčali i dok je pas krenuo prema nama, trčali smo brže, bolje i uspjeli smo do ograde doći i zatvoriti vrata. Ogroman neki pas nas je napao, čovječe, taj bi nas tamo pojao.
trčali smo ko... Evo, zato ovo je dobar tekst za one koji idu svjedočiti, čujete se pasa, ali znamo da ovo znači ima malo dublje i tako dalje. Sada idemo na ovaj tekst u vezi lažnih proroka. Pogledajte Evanđelje po Mateju, poglavlje 7, stihovi 15 do 23. To je još uvijek propovjed na gori. Isus ovdje govori, propovjed na gori, najbolja propovjed koja je zapisana, Isusova propovjed koja je zapisana u Bibliji. Prekrasno nešto. Pročitajte se cijelu propovjed, počinje u poglavlju 5 i evo završava to negdje, završava u poglavlju 8. Ali evo, pročitat ćemo 7, 15 do 23. Isus kaže, Biblija govori, čuvajte se lažnih proroka koji dolaze k vama u ovčoj odjeći, a iznutra su grabežljivi vukovi. Prepoznat ćete ih po njihovim plodovima. Zar se grožđe bere s trnja ili smokve s čička? Tako svako dobro stablo rađa dobar plod, a loše stablo rađa zao plod. Dobro stablo ne može roditi zao plod, niti loše stablo može roditi dobar plod. Svako stablo koje ne rađa dobar plod, sječe se i oganj baca. Prema tome, prepoznat ćete ih po njihovim plodovima. Neće svaki koji mi govori, Gospodine, Gospodine, ući u kraljevstvo nebesko, nego onaj koji izvršava volju Oca mojega koji je u nebu. Mnogi će mi u onaj dan reći, Gospodine, Gospodine, nismo li u ime Tvoje prorokovali, u ime Tvoje đavla izgonili, u ime Tvoje mnoga čudesna djela činili? A tada ću im ja izjaviti, nikada vas nisam poznavao. Idite od mene, vi koji činite nepravdu. Neće svi koji mi govore Gospodine, Gospodine. Vidite koliko ima lažnih proroka. Lažnih proroka koji koriste Božje ime. Oni koriste terminologiju biblijsku, ali u stvari su vuci u ovčoj odjeći. Đavo. Mali đavovi sluge koji glume da su veliki kršćani, a iznutra su grabežljivi vukovi. Žele uništiti stado, žele uništiti crkvu. Dolaze od crkve, ne bi li je uništili. Čuvajte se takvi, kaže Isus, čuvajte se tih koji propovijedaju lažni nauk. Tih koji koriste termine Gospode, Gospode, ali ne izvršavaju volju. Koja je volja od svega? Volja Oca našega. Ovo je volja Božja, da vjerujete u mene. To kaže Isus. Da vjerujete u Boga i u mene vjerujte. To kaže Isus. To je Božja volja. I oni kažu, nismo li Tvoje ime prorokovali? Nismo li Tvoje ime đavla izgonili? Ali interesantno, to oni govore. Nije to Bog rekao za njih da su oni to radili. To oni govore u Tvoje ime. Nije u njegovo ime bilo. Nisu u njegovo ime izgonili đavle, nisu u njegovo ime prorokovali i nisu u njegovo ime činili mnoga čudesa. Zašto? Jer Isus kaže, nikad vas nisam poznavao. Idite od mene, vi koji činite nepravdu. Bog poznaje samo one koji su prihvatili Isusa kao svog spasitelja. Bog poznaje one u čijem srcu živi Isus. Bog poznaje one koji su ispunjeni Duhom Svetim. Oni su njegovi. Oni su njegova djeca. Ostali nisu. Čuvajte se tako. Čuvajte se. Čuvajte se lažnih proroka. Kaže Isus Sveti. Sljedeći tekst 2. Korinčanima poglavlje 11. 2. Korinčanima poglavlje 11. Stihovi 13 do 15. Ovdje Pavao piše i kaže,
Jer takvi su ljudi, lažni apostoli, prijevarni radnici koji se pretvaraju u Kristove apostole. Nije ni čudo jer se sam Sotona pretvara u anđela svjetla. Stoga nije ništa osobito ako se i njegovi službenici pretvaraju kao da su službenici pravednosti. Svršetak će biti prema njihovim tijelima. Dakle, Pavao ovdje jasno kaže, postoje lažni apostoli, prijevarni radnici, jako se dobro zamaskiraju, pretvaraju se u anđela svjetla, jer se njihov otac, đavao, Sotona, pretvara u anđela svjetla. I oni žele da budu kao anđeli svjetla, a u stvari su službenici đava, službenici Sotona. Zato moramo biti uvijek oprezni. Moramo uvijek biti oprezni. I to je onaj tekst koji smo gledali puno puta, ali pogledat ćemo ga još jedan put. I ako treba još 100 puta. 1. Ivanova, poglavlje 4. Prva Ivanova, poglavlje 4. Stihovi 1 do 4. Biblija kaže: Ljubljeni, ne vjerujte svakom duhu, nego provjeravajte duhove jesu li od Boga, jer su mnogi lažni proroci izašli u svijet. Po ovome prepoznajete duha Božjega. Svaki duh koji priznaje da Isus Krist u tijelu došao od Boga je, a svaki duh koji ne priznaje da je Isus Krist u tijelu došao nije od Boga. To je duh Antikristov, za koji ste čuli da treba doći i već je sad u svijetu. A vi ste od Boga dječice i pobjedili ste. Jer veći je onaj koji je u vama nego onaj koji je u svijetu. Amen. Veći je onaj koji je u nama. Veći je od Bog. Veći je Bog koji je u nama od đavla koji je knez ovog svijeta, koji je u ovom svijetu. Amen. Zato, braćo, sestre, ne vjerujte svakom duhu. Provjeravajte duhove, jesu li od Boga. Mnogi su lažni proroci izašli iz svijeta. I evo, kaže, to je duh Antikrista. Znate da Antikrist dolazi? On je veliko A, kao osoba Antikrista. Ali duh Antikristov je već sada tu i priprema teren za dolazak Antikrista. Isto kao što Duh Sveti priprema teren da Isus Krist ponovo dođe, uzme crkvu i posudi svijet, isto tako Duh Antikristov priprema teren da dođe Antikrist. Zato danas postoji toliko mnogo lažnih religija. Sve je to priprema za dolazak Antikrista. Zašto postoje te političke organizacije Evropske unije, tako dalje, ne znam kako se sve zove. Sve je to priprema terena za dolazak Antikrista. On će doći, nažalost. To Isus kaže. Mene niste primili. Došao sam u Očevo ime. Primit ćete onoga koji dolazi u svoje ime. Grozota pustoši, što stoluje u hramu i tako dalje. Da sad ne citiram sve te tekstove. Ali evo, mi smo danas obradili samo 2 točke, a imam ih 6. Imam 6 točaka, da ćemo morati drugi put nastaviti. Nadam se da ćemo drugi put uspjeti završiti. Jako puno toga ima na što nas Isus upozorava. Danas smo samo prve 2 točke. Dakle, čuvajte se kvasa farizejskog i saducejskog, čuvajte se lažnog nauka, čuvajte se lažnih proroka. I to se stavlja na prvo mjesto. To je važno. Da budemo zdravi u duhu. Da budemo zdravi u duhu. Isus nas upozorava da se moramo čuvati toga. Da provjeravamo duhove. Da budemo oni koji će sve provjeravati kroz Bibliju. Biblija je naš kriterij. I evo neka Bog pomogne da budemo oni koji će slijediti Isusa, koji će od njega tražiti odgovore, koji će od njega tražiti vodstvo u životu. I neka Bog pomogne
Da prepoznamo ono što je lažno, da prepoznamo prijevarne radnike, da prepoznamo ono što ne služi kraljevstvu nebeskom, nego ono što razara kraljevstvo nebeskom. Da nam Bog da mudrosti, da možemo to vidjeti i da onda možemo i sami još više služiti Bogu. Amen. Sada ćemo imati vrijeme za poziv.